finalu prve smotre jadranskih konopaša susrele su se momčadi Lovrana i Metkovića. Lovranci, pobjednici ovogodišnjih jadranskih susreta i domaća momčad susreli su se po prvi put. Iz razlike od prethodnih natjecanja konop se potezao takozvanim olimpijskim sistemom na dvije pobjede. U prvoj borbi pobjedio je Metković. U drugoj borbi također je pobjedio Metković. Oduševljenje prisutnih bilo je toliko da je čak nestalo rasvjete na terenu. U prevelikoj radosti netko je iskopčao dovod električne energije, tako da su se ugasili naši reflektori. Slavljenicima, međutim, to nije smetalo. Najuspješnijim natjecateljima podijeljene su vrlo lijepe medalje, zlatna, srebrna i brončana, dar nekih privrednih organizacija iz Metkovića. Pobjedničkoj momčadi potezača konopa pripao je također i pehar pokrovitelja smotre, redakcije sportskih novosti. Dozvolite mi da predam riječ drugu Hrvoju Macanoviću, koji je u našoj zemlji upravo ovo potezanje i uveo i oživio, i njemu pripada svakako za ovo velika zasluga. Hrvoje, izvoli. Mi smo danas u Metkoviću obnovili jednu granu sporta. Jednu olimpijsku granu sporta. Ja znam i čvrsto u to vjerujem da ćemo mi to razviti zaslugom ovih priređivača i ove prve i sljedećih smotra do prvenstva Jugoslavije, do međunarodnih susreta, do mnogih prvenstava i u mjestima, među školama, među kolektivima, i da ćemo uživati ovakve radosti kao što smo ih danas skupa podijelili sa našim dragim gostima, natjecateljima i svima vama. Hvala vam i dobru budućnost želim. Predsjednik općinske skupštine drug Luka Bebić zaključit će ovu prvu smotru jadranskih konopaša. Zahvaljujem se svim učesnicima još jedanput na ovoj lijepoj priredbi koja nas je svih oduševila. Zahvaljujem svim učesnicima, sucima i televiziji. Budući da smo čuli riječi ovdje našeg eminentnog radnika na polju sporta i publiciste druga Hrvoja Macanovića, sa željom da se ovo natjecanje nastavi u buduće, ja na kraju, zaključujući ovu smotru jadranskih konopaša 1973. godine, svima skupa vas pozdravljam i doviđenja 1974. godine u Metkoviću. Hvala vam svima. Svečanost je završila po običaju za trpezom. I tu su nastavljeni drugačiji razgovori. Nismo uspjeli doznati koliko kilograma ima najteži natjecatelj, iako smo samo načuli da je blizu brojki 150. Nismo doznali ni kolika količina hrane je pojedena za večerom, ali kuhari su sigurno radili prekovremeno. Ovdje za večerom ponovo su se komentirale borbe, nastavljalo se je slavlje započeto na terenu, a mnogi su sebi obećali da će iduće godine biti bolji. To se ne more opisati. Ja ne bi našao riječ koju bi kazao za ovaj susret. Što vam je najdraže? Najdraže. Dobili smo zlatnu medalju, dobili smo pehar,
to je više nego da je 100 miliona. Jeste očekivali pobjedu? Pa, jesmo, ali nadali smo se tome, ali baš to posto nismo to, jel? Što ćete pamtiti od ovog večerašnjeg susreta najviše? Najviše Lovrana kao dobru ekipu. Blistaju ove medalje srebrne. Blistaju, ali mogli su biti zlatne. Lijepo je, dobro sam, to je malo sreće. Zadovoljni smo, jer smo najlakša ekipa i najmlađa ekipa. Osim toga, vjerojatno i najelegantnija, 950 kg je dovoljno za povući čak i više od 1000. Povukli smo one koji su bili teški čak i preko 1200. Manekeni da vas sve su naši manekeni. Ovo što je bilo u Metkoviću sigurno je put kako ćemo i u budućnosti upravo skupljati one ljude koji kreacija sporta kako potom. Jer ovako sreti ne samo da zbližavaju gradove, nego evo i večeras ovom divnom veselju, radosti i zabavi pružaju zaista tim mladim ljudima i radost, i starim jasno, i radost i veselje. Ova smotra ovdje što je bila danas u Metkoviću, ona je pokazala da se ovi sudari moraju i trebaju održavati, jer je zainteresiran od onog malog dječaka od 5 godina pa onaj do 80. Danas se pokazali, bili su na ovom igralištu da vide te borbe. Mislim da sam ja nešto čuo da je Frane Matošić rekao kao da mi je ukrao misao. Meni je sve bilo jasno večeras kad sam se okrenuo prema toj publici. Onda sam upitao jednog domaćina da li se sjeća kada je toliko ljudi, onakav profil publike bio na jednom mjestu okupljenom, kaže ne sjeća se. Jer kad je tu bio, kaže i Hajduk i Dinamo, onda je došla određena publika i kaže kad bi jedno drugi zbroj nije bilo koliko večeras. Sportske novosti već s tim što su primili se pokroviteljstva i što su dali jedan pokal u trajno vlasništvo pobjednika. Pobjedniku mislim da su ocijenili ispravnost jedne ovakve priredbe. Frane Jelinčić, novinar koji je pratio sve dosadašnje jadranske susrete. Mene posebno oduševila atmosfera i vrlo dobra organizacija ovog susreta. Pa mogu reći da su Metkovčani zaslužili i drugu zlatnu medalju za ovako dobru organizaciju. Obzirom na sve ono što smo vidjeli sinoć na borilištu i što smo kao domaćini organizatori pripremili, normalno je da sam i više nego zadovoljan. Da li je bilo teško pripremiti, da li je bilo puno poslova na koje čovjek nije računao? Pa, poprilično posla, ja smatram da smo mi to vrlo lako obavili i ja mislim svi koji su bili sinoć prisutni da su vidjeli da je to sve u redu. Normalna stvar da mi je drago bilo i što je god bilo žešće i više galame, to mi je draže bilo, znači da smo više uspjeli. Ovo je nama bila jedna dobra škola da možemo iduće godine napraviti jednu bolju, jaču smotru, a ja se nadam, što je sinoć Masanović rekao na samoj smotri, da će ovo prerasti u jedno opće jugoslavensko natjecanje, čak da će možda jedan put preći neko međunarodno natjecanje. Ritmička vježba s konopima izvedena je u prigodu ove smotre konopaša. Za vrlo kratko vrijeme profesor Vidoslav Bagur pripremio je ovu vježbu s učenicama gimnazije. Isto tako malo vremena bilo i za izradu odjeće u kojoj djevojke plešu. Odjeću je kreirala profesorica Radojka Bagur.
Konopaške himne završavamo naš zapis prve smotre jadranskih konopaša koja je ove jeseni održana u Metkoviću. Ovakva jedna priredba pruža mogućnosti zatim i boljim povezivanjem ljudi iz raznih gradova, različitih dobi i zanimanja koje okuplja i koje može okupiti želja za zajedničkim susretima i sportskim nadmetanjima. Mnogi susreti započeti na jadranskim susretima ovdje su se potvrdili. Započela su nova prijateljstva koja neće trajati samo jedno ljeto. Uz mnogo temperamenta, što i nije neobično u ovakvim prigodama, završena je prva i već su započele pripreme za drugu smotru jadranskih konopaša koja će se iduće godine održati ovdje u Metkoviću.